Maju nogomet bez politike i bez političara. Dogradonačelniku Viskoviću nogometni klub Jadran Tučepi. Gradonačelniku nove postole. Ivanu nove papuče. Ivici Šodicotiću Tona Draškovića. Olni pjesme i snove izgubljenih generacija. Makarskim komunalcima Svjetla Velegrada i Parangal za derneke. Čelnicima Matice napredak. Gradskom vijeću prozirni tapet za političke stranke. Ampori Kulut Bega, Bega Japance. Antibakalaru internet, Luk i Strijelu i Dobro more. Crvenom križu usku suradnju s Crvenim krstom i Merhametom. Makarskim kafićima novi općinski porez. Gradskim čelnicima susret, a znate di, u Disneylandu. Goranu Čuliću ostavljam tajne veze i javne grijehe uz vilu s pogledom na Kvarner. Kuciću dva vrha na jednoj ušici od igle. Hrvatskoj televiziji kombinaciju makarskih direktora. Hotelijerima da postanu povjerenici Smiljine banke. Novom poglavarstvu grada, veliki inkubator za jaja, možda im zatrebaju. Blažu Karloviću i društvu novih mladih umirovljenika. Ugodne trenutke u klubu penzionera na Marineti. Liberalima još 4 mandata HDZ-a. SDP-u glasove dijaspore naših pomoraca i zatvorenika. HDZ-u glasove SDP-a. KNS-u još puno lijepih članica kao što je predsjednikova. KSS-u izborne rezultate iz 30. uz uvjet da daju povriću brašna i livi postol prije izbora, a desni nakon. Hrvatskim proljećima makarsku zimu. Makarskoj mladeži hotel Osejavu i stari komitet s Vilom Irenom. Lokalnim novinarima sabrana djela pjesnika, književnika i političara F. Šarića. Jošku Roščiću, Todorića, bez Marka Raosa. Ljubi Urliću, proviziju od žičare na Biokovo i dva isto obojana kioska na plaži. Ne znam jeste čuli, i dva isto obojana kioska na plaži. Eurohercu troškovnik tunela kroz Biokovo, Makarska široki u jednom pravcu. Miji Blagojeviću mir Božji. Eugenu Šundi većinsko vlasništvo nad Olmom. Biokovci novu Nevenku. Ognjenu Radiću dvije građevinske lokacije na istoku. Begiću doživotno financiranje doma za nezbrinutu djecu. Topiću sve žene svita, ali bez Šunde. Hrvoju Urliću predstavništvo tvrtke Consulting u Drašnicama. Marku Loketini povjerenika Šimića. Ratku i Bepu dobre veze na sudu savjesti. I ostavljam, štovani i lipi moji pučani, svim makarskim krnjevalima sve posljedice pretvorbe. Žana se rastati, jel tako? Zato ćemo lipo napraviti ovoga lita na Pijeru Svjetoga Lovre u 8. mjesecu pravi krneval. A sada veselje do zore koji imaju karte u Dalmaciji, koji nemaju, neka pokušaju ući. Živili sretno i veselo!
Maškare moje, još ćemo se večeras njih napivati i napiti na plesat. Lipo se smjestite, idite, a oni koji nemaju kartu, koji jebe. Sve saniralo. Ajmo i puzimo, daj. Što će ova Makarska kuba vani? Čekaj, puzimo, daj.